Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Eto, preko ljeta družimo se samo srijedama i imam osjećaj kao da cijela vječnost prolazi između tih tjedan dana. Od rujna ćemo se ipak vratiti u naše stabilno vrijeme i to emitiranja svakog radnog dana. Danas ćemo se pozabaviti jednom a jako bitnom atrakcijom za naš grad, za našu županiju, Karlovačkom akvatikom, s kojom se doista ponosimo i u kojoj su bili mnogi naši turisti, naši domaći turisti, ali i oni strani. Ravnateljica akvatike danas je moj gost, ona je Margarita Marušić-Pulaš. Dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo na početku, doista istina ovo što govorim, ponosimo se akvatikom kao jednim onako, pa... jednom pojavom, ali jednim mjestom koje doista izaziva i ovacije i s druge pak strane širi neku dobru priču o našem gradu diljem Lijepe naše, ali i nekih susjednih zemalja. S obzirom da nam je turistička sezona u nekakvom tijeku i pokušavamo dostići i prestići neke brojeve od ranijih godina prije koronavirusa, što kažu podaci iz Karlovačke akvatike? Je li doista posjećena? Pa prije svega hvala vam na ovim komplimentima, drago nam je da smo uspjeli postići tu taj ponos naših sugrađana na akvatiku, zato jer evo, prisjetit ću se samo kad je akvatika otvarana, iako smo je s nestrpljenjem očekivali, bile su velike skepse oko toga kako će ona funkcionirati, da li će postići svoje ciljeve, ali evo ovih gotovo 7 godina zaista smo se jako trudili jer vrijedno radili i uspjeli i zadovoljiti sve zahtjeve tog projekta, ali i potaknuti razvoj turizma u našem kraju kako je bilo zamišljeno tim europskim projektom. Vremena za turizam su vrlo izazovna, naravno mi ne živimo na moru i ne radimo na moru, tako da nama ta ljetna turistička priča baš ne igra, kako bi se reklo. Razvijati i raditi u turizmu u Karlovcu i u kontinentalnoj Hrvatskoj vrlo je izazovno i složeno. Nama turisti dolaze uglavnom iz Zagreba i okolice, ali evo, veseli nas da smo gotovo pohvatili brojke iz 2019. Fali nam 1%. Doduše sad nemamo još podatke za 7. mjesec, ali tu smo s krajem 6. mjeseca smo dostigli brojku iz 2019. Međutim, prihodi su nešto smanjeni, jer ipak se osjeti kriza, inflacija, ljudi manje troše, kupe ulaznicu, možda ne kupe suvenir, ne potroše nešto dodatno, tako da se kriza svakako osjeti. Sada u 7. mjesecu imamo dosta posjeta, evo nekoliko, čak i do 200 i više posjetitelja dnevno, što je zbilja dobar broj, mi smo zadovoljni, evo, dolaze, razgledavaju, pitaju što još ima za pogledati u okolici, uživaju u šetnici, u korani, kupaju se, vjerujemo, posjećuju druge atrakcije. A ono što je strašno važno, mi smo već u nekoliko navrata, ne samo s vama, nego i sa drugim djelatnicima u turizmu u našoj županiji i gradu, pričali upravo o tom povezivanju, pa je tako nakon Karlovačke akvatike došao i muzej na turniju Domovinskog rata, nakon toga evo Tesla Experience Center i završit ćemo taj nekakav krug sa Kino Edisonom koji će se otvoriti u rujnu. Dakle, to nekakvo povezivanje i ta dobra riječ, upravo ste spomenuli, pitaju gdje možemo još nešto posjetiti. Dakle, na koji način funkcionira taj sistem u turizmu i je li doista onako kako ste ga zamišljali svi vi djelatnici u turizmu u samim počecima. Dakle, jesu li te suradnje dobre? Je li doista isti format turista koji dođe u akvatiku, ista ta osoba koja želi ići u Muzej Domovinskog rata na turnju? Pa evo, te atrakcije su se razvijale sukladno raznim strategijama koje je grad Karlovac i županija koje su napravili i primjenjuju. Ono što je bitno reći je da u razvoju svake destinacije se ne može bazirati samo na jednoj atrakciji. Turisti imaju različite motive dolaska u destinaciju, u raznim dijelovima godine, ovisno o tome tko oni jesu, odakle dolaze, što ih zanima. Naravno, postoje razne metodologije
kako se definira, koje su ciljane skupine posjetitelja, što će im se nuditi, na koji način će se zadovoljiti njihove potrebe i na taj način potaknuti njihova potrošnja, ako ćemo govoriti ekonomskim terminima. Grad Karlovac imao je strategiju razvoja turizma, ona je istekla i realizirana je, u njoj su bile definirane razvojne točke, to je naravno gradska jezgra Zvijezda koja evo vidimo sada se obnavlja komunalno, vjerujem da će uslijediti i ostale razine obnove. To je stari grad Dubovac koji je stavljen u funkciju, otvoren je ugostiteljski objekt, muzeji grada Karlovca upravljaju izložbenim dijelom. Imamo muzej Domovinskog rata, to je bila također razvojna točka i sljedeća je bila rijeka Korana i područje Korane na kojem je osim Foginovog kupališta napravljena akvatika, a evo sada imamo i novi centar Tesla. Naravno, Kino Edison je jedan miks gdje će se nuditi kongresni turizam, ali i kino program, pa vjerujem da će sve te atrakcije doprinijeti motivirati posjetitelje da dođu u Karlovac, osim onoga što je zapravo naš najveći resurs, a to su naše očuvane rijeke i kupališta, parkovi i šetnice, odnosno prirodna baština usred grada s kojom se može pohvaliti rijetko koja destinacija u kontinentalnoj Hrvatskoj. Svi zajedno surađujemo, izuzetno puno komuniciramo, dijelimo informacije i pokušavamo posjetitelje zadržati duže u našem gradu, da ne dođu samo na jednodnevni izlet, i mislim da je to najveći izazov koji imamo pred nama. Što se tiče kongresnog turizma, evo, s obzirom da se otvara Kino Edisona i koliko mi je meni poznato i u Nikola Tesla Experience centru se gleda taj jedan vid takvog turizma, akvatika je zapravo prva bila ta koja je ugostila razno razne stvari koje su se održavale u akvatici, neovisno o tome što je to slatkovodni akvari. Dapače, ja bih pohvalila jednu stvar za koju ne mogu u potpunosti izreći do kraja, jer bi bila čista reklama. Imali ste nedavno jednu vrstu kozmetike u vašem akvariju gdje je došla hrpa influencera, danas je to nešto što je itekako popularno, koji su proširili dalje priču o Karlovačkoj akvatici, odnosno gdje su imali svoja određena predavanja i prezentaciju proizvoda koji nemaju nikakve veze sa akvatikom. Evo, hoće li taj nekakav dio kolača, ukoliko taj kongresni turizam se preseli više na neku drugu lokaciju, ako to bude bio Kino Edison, faliti u suštini u samom prometu ekonomski i akvatici? Pa evo, za početak da se osvrnem na termin, kongresni turizam se zapravo u struci naziva kongresna industrija. Ona uključuje razne segmente, ne samo turističke ponude, već i ostale ponude koju neka destinacija ima. U Karlovcu ćemo se baviti, s obzirom na naše kapacitete, malim segmentom te industrije, jer nemamo zapravo ni velike hotele, niti velike kongresne prostore koji se mogu iznajmiti za neke ozbiljnije poslove u tom segmentu. Naši objekti moraju biti na raspolaganju građanima i svim zainteresiranima, zato jer smo mi javne ustanove i financiramo se djelomično iz proračuna, i upravo je naša uloga da postanemo neka fokusne točke grada za organizaciju različitih događanja neovisno o našim osnovnim sadržajima. Naravno, prodaja naših usluga kroz najam prostora je dio prihoda koje ostvaruju ustanove, ali ono što je bitno je da mi zajedno sa više šarolike ponude koja može uključivati istovremeni rad u više dvorana, a blizu smo Zagreba pa taj nedostatak smještenih kapaciteta ne mora nužno biti i mana, može biti veći iskorak u odnosu na ono što bi samo jedan takav prostor mogao ponuditi. Moramo biti realni, to su sve male dvorane. Kino Edison će imati veće i zanimljivije prostore, naročito u kombinaciji sa kazalištem Zorindom, koji također u dnevnom programu nema zauzetost najčešće, pa će se moći kombinirati za veće skupove, ali daleko smo mi od ozbiljnog kongresnog turizma. S druge strane, kongresni turizam ili industrija je najskuplji i najizdašniji dio turističkog kolača, gdje se ostvaruju najveći prihodi, i evo, mislim da tu imamo prostora svi za puno više
i jače nastupe na tržištu, no ipak za manje skupove. Ok. Evo, čuli smo u uvodu sasvim dovoljno. Što se tiče drugog dijela emisije, pozabavit ćemo se nečime što također radite u Karlovačkoj akvatici, to je ljeto u akvatici. Bit ćeš jedna ljetna škola, stižu nam dani piva i Strudlafest, a kakve to veze ima sa akvatikom, to ćete saznati u nastavku. Idemo na kratku pauzu. Nas natrag u emisiji Gost dana. Spomenula sam u prvom dijelu emisije što vas čeka, pa nadam se da ste uspjeli dočekati ovo kratko vrijeme. Ljetna škola nam dolazi 28. kolovoza do 1.9. To je nešto o čemu smo izvještavali i putem našeg portala i kroz informativu. Čini mi se kao nešto što je pravi target za one koji, pa i za roditelje i za djece, evo tako ću se izraziti. Pa evo, naša primarna uloga je edukacija šire javnosti i naših posjetitelja o vrijednosti prirode koju vrijedi sačuvati za buduće generacije, a naravno imali boljeg načina nego da odmah učimo djecu. S druge strane, djeca preko ljeta imaju i zaista puno slobodnog vremena i štete da ga ne potroše na mjestima kojima naš grad obiluje, a to su upravo naše turističke atrakcije i naše rijeke. I evo, tako smo već drugu godinu za redom napravili ljetnu školu koja je vrlo dobro posjećena. Imamo 20 djece uzrasta nižih razreda osnovne škole koji u tjedan dana kroz jutro provode svoje vrijeme u akvatici, mm-hmm, i s našom edukatoricom se zabavljaju i uče kroz zabavu. Izlaze van, šetaju se, proučavaju rijeku, Koranu, idu u akvari, imaju razne radionice, lijepo, sve su vezane na zaštitu naših rijeka i evo, mislim da je to zaista izvrstan način da ih približimo i akvatici i našim rijekama i prirodi od koje smo se nažalost malo udaljili kao vrste. Pa jesmo, ali dobro nam je došla tu korona, to moram reći. To smo se počeli vraćati nazad prirodi. Sve što smo možda zaboravili ranije, da, počeli smo koristiti. Je. Otkrili imamo noge i bicikle i romobile i tako svašta. Mislim da je pojačana. Ali upravo, evo, tu bih iskoristila priliku, upravo taj povratak prirodi u koroni pokazuje koliko se ljudi ne znaju ponašati u prirodi, pa su u to vrijeme zabilježene povećane količine smeća u prirodi, odlazak u zaštićena područja sa motornim vozilima, i razne druge aktivnosti koje se provode u prirodi, a možda ne bi trebale. Tako da je tu sad edukacija o načinu na koji provesti vrijeme, što u prirodi zapravo ima, da li smo mi jedina vrsta koja tamo boravi da bi se rekreirala i pobjegla od raznih virusa, tehnologija ili stresova dnevnog života. To nije tako. Jel? Čovjek pripada prirodi, a ne priroda čovjeku, i mislim da je tu vrijednost naših ustanova takva da educiramo ljude o tome. Uh-huh. Da, dobro, žalosno da živimo u 21. stoljeću, još uvijek bacamo veš mašine u rijeke i u mora, ali valjda ćemo doći pameti. Ljeto u akvatici, što sve podrazumijeva? Što vi radite kad imate jednu takvu manifestaciju, odnosno obilježavate nešto preko ljeta? Radite dodatni sadržaj? Pa evo, ljeta su u akvatici malo mirnija od proljeća. Naime, na proljeće nas posjećuju brojne grupe školske djece iz cijele Hrvatske, pa je tada življe malo, ta djeca dolaze u skupinama sa svojim učiteljima, vodičima, pratiteljima i nakon završetka školske sezone nekako nam bude jako mirno u akvariju, ali nas posjećuju druga vrsta posjetitelja, to su uglavnom obitelji s djecom i iz Hrvatske, ali dosta ljudi koji proputuju kroz Karlovac ili borave u Karlovcu i Karlovačkoj županiji, u hotelima, kampovima, privatnom smještaju i zanimaju ih atrakcije kao što je akvatika. Evo, jedna zanimljivost, neka istraživanja pokazuju da skoro svaki 10. posjetitelj svijeta je u svom životu posjetio ili planira posjetiti neki zoološki vrt ili akvari. Znači, akvari i zoološki vrtovi su izuzetno atraktivni za vrijeme odmora i putovanja, tako da nas posjećuju zaista brojne obitelji koje onda razgledavaju akvari i zapravo upoznaju naše rijeke, jezera i život u njima.
s obzirom da preko ljeta nemamo toliko posjetitelja na koje ciljamo u određenom danu, mi ne radimo manifestacije već ili konkretna događanja, već cijelog ljeta nudimo različite sadržaje koji bi mogli privući dodatni broj posjetitelja u akvari, a to su razne stručna vodstva na hrvatskom i engleskom jeziku, osim audiovodiča koje imamo na njemačkom, slovenskom i engleskom jeziku. Znači svakog utorka i četvrtka imamo stručno vodstvo kroz akvari na engleskom i hrvatskom, gdje se ljudi mogu priključiti i onda od našeg vodiča saznati sve zanimljivosti koje možda sami ne bi uočili šetnjom kroz akvari. A ponedjeljkom smo ponudili šetnju uz rijeku Koranu, koja je Natura 2000 zaštićeno područje, što zapravo malo ljudi zna, a kako bi se to osvijestilo, izrađena je šetnica iz europskog projekta prije nekoliko godina, a Akvatika radi edukacijske aktivnosti na samoj šetnici. Subotom i u Zelenoj knjižnici imamo čitanje za djecu i otvorenu knjižnicu od 8 do 13 sati, gdje se naši sugrađani mogu doći i posuditi raznu literaturu iz područja prirodoslovlja i zelenih tema. Da. Tako da imamo svaki dan po nešto. Ta suradnja sa knjižnicom se dogodila prije nekog vremena, ne znam, izgubila sam pa ove godine, možda prije jedno 2-3 mjeseca. Jedna super priča, je li to pravilo ovog tipa i u nekim drugim dijelovima Hrvatske da se povezuje akvari, knjižnica i ona glavna poruka koja se prenosi, dakle zelena knjižnica, dakle jasno je svima zašto je takva i što se tamo može točno posuditi. Je li to nešto što ste iskopirali ili ste baš bili jako kreativni? Pa bili smo kreativni i kolegijalni zato jer smo već neko vrijeme planirali tu suradnju s našom knjižnicom i upravo je to ona vrsta suradnje o kojoj smo razgovarali na početku emisije, da mi kao gradske ustanove puno surađujemo i radimo zajedničke programe i planove da bi se zajedno promovirali i da bi se vidjela ta jedna zajednička aktivnost i pravac u kojem svi zajedno idemo. Zelena knjižnica je znani format iz područja knjižničarstva. Međutim, nismo još zabilježili da u nekom akvariju ili zoološkom vrtu postoji formalna knjižnica. Mi smo u našoj knjižnici imali zbirku speleoloških knjiga i časopisa karlovačkih speleologa. Otvaranjem speleona ta zbirka se preselila tamo, što je njezino prirodno mjesto. I evo, nama se oslobodio prostor i tu je onda izvrsno legla ta ideja i mi smo to vrlo brzo realizirali sa gradskom knjižnicom Ivan Goran Kovačić. Za sada ona radi kao izdvojeni odsjek gradske knjižnice subotom od 8 do 13 sati, a evo, prepuna je vrlo zanimljivih knjiga iz područja ekologije, prirode, prirodoslovlja i raznih tema, ne samo za djecu, već i literature za širu populaciju. Naravno, u knjižnici se može ostaviti i građa koja se posudi u glavnoj knjižnici, pa evo, za sve naše sugrađane koji šeću ili su jednostavno u prolazu subotom na Rakovcu, nek navrate u Akvatiku, u Zelenu knjižnicu i malo provire da vide šta tamo uopće ima. Eto, ili možete jednostavno svoje ljubiće i krimiće vratiti i na to mjesto, a usput pogledati što ima. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Ima svašta nešto dobroga što nam se događa u Akvatici i zapravo neke manifestacije koje su vam poznate. Pa krenimo od Dana piva. Na rasporedu su 25. kolovoza i kakve veze Akvatika ima s Danima piva? Pa evo, Akvatika baš nema prevelike veze s Danima piva. Prije Dana piva slijedi nam promotivna akcija Turističke zajednice grada Karlovca na pivo u Karlovac, gdje turistička zajednica poziva sve posjetitelje da osim naših parkova, rijeka i atrakcija koje imamo dođu i u karlovačke ugostiteljske objekte. Evo, tako ih pozivamo i u naš kafe bar na konzumaciju raznih vrsta piva, naravno odgovorno, i posjetu Akvatike sa ljetnim programom. Ali evo, na Danima piva već nekoliko godina se pojavljuje i Akvatika i u suradnji sa muzejima
grada Karlovca. Ima suvenirnicu gdje prodajemo i tematske suvenire vezane uz dane piva, ali i naše standardne suvenire. Na taj način smo se uključili u tu manifestaciju, iako evo kažu da je pivo peta karlovačka rijeka, pa na neki način možda smo se tako i povezali. Da, dobro, naše ribe nisu pivopije, jel? Pa nismo to zabilježili, da. Dobro, i onda nam u krajem zapravo kolovoza na rujan u tom prvom vikendu stiže doista jedna onako najslađa i najslanija manifestacija, a to je Štrudla Fest. Mi bi rekli Povitica, ali eto, Štrudla je nekako univerzalno ime, pa za cijelu Hrvatsku da se zna što se misli. U kojem vidu ćete sudjelovati na Štrudla Festu? Mi ćemo se na Štrudla Fest uključiti kao i svake godine. Naime, od početka smo uključeni u tu jako slatku manifestaciju. Dobro, sad brzamo koji je tip ravnateljica. Slatka, dobro, nisam slani, ali svakako je za pohvalu ta manifestacija koja privlači sve veći broj posjetitelja, zaista je jedinstvena i posebna. I evo, mi ćemo na samom Štrudla Festu imati štand, prodavat ćemo suvenire, ulaznice i sve ono što inače prodajemo u našim izdvojenim punktovima. Imat ćemo i radionice za djecu, opet s temom zaštite prirode i naših rijeka, a prije i poslije, znači od 28. kolovoza do 11. rujna, svi posjetitelji Karlovačke županije koji posjete i neki restoran ili ugostiteljski objekt i kupe štrudlu tijekom svog boravka, s tim računom dobivaju 15% popusta za ulaznicu u akvatiku. Tako smo se nekako uključili u tu manifestaciju i na samoj manifestaciji i u suradnji sa turističkom zajednicom Karlovačke županije u tom promotivnom tjednu kad se svi potiču da dolaze u Karlovačku županiju upravo jesti štrudlu, a nadamo se i posjetiti akvatiku. Eto, lijepo. Mi smo došli do samog kraja našeg današnjeg druženja. Imate vi jako puno programa različitih oblika kroz godinu koje provodite. Neki od njih imaju tradiciju, neki su stali možda. Kako se vidite, odnosno kako vidite akvatiku u vrijeme ljeta za sljedećih 5 godina? Pa evo, ja se uvijek nadam da ćemo u Karlovcu imati toliko turista da ćemo imati strašne gužve ljeti, da ćemo trebati dodatni broj zaposlenika, da ćemo zapošljavati puno studenata našega grada koji će onda preko ljeta raditi, i nekako se nadam da ćemo se malo približiti tim morskim destinacijama, nadam se ne po cijenama, bez obzira što bi bilo lijepo ostvarivati velike prihode i živjeti od 3 mjeseca sezone, ali mi ćemo razvijati cjelogodišnji turizam, a ljeti se nadam da ćemo imati više programa za strane turiste i domaće turiste koji će boraviti više dana u Karlovcu. Uh-huh. Tako da ćemo se evo potruditi za sljedeću godinu osmisliti još dodatnih sadržaja, više za obitelji s djecom, možda proširiti zelenu knjižnicu izvan samog prostora knjižnice, pa raditi razna čitanja, priča, radionice i slično i u tjednu, kako bi svaki dan imali neki program. Naša stalna izložba i dodatne izložbe koje nudimo posjetiteljima u akvatici su vrlo atraktivne, ali evo, uvijek su te dodatne manifestacije i programi ono što privlači, motivira i privlači pažnju za dolazak u akvari. Pa evo, trudit ćemo se i dalje. Mi smo došli do samoga kraja. Sa mnom je danas bila ravnateljica Karlovačke akvatike, slatkovodnog akvarija, Margarita Maruškić-Kulaš. I svima vama kojima je možda već akvatika dosadila i pitate se što će biti za 10 godina s tim našim akvarijem, vjerujte mi, bit će na istom mjestu i još možda ljepši i sa još više sadržaja. Hvala vam na pozornosti, vidimo se za točno tjedan dana.